Ocean。Pozdrav ljudi, evo trening leđa je završen. Evo taman, sad pijemo whey nakon treninga. I ako se pitate šta je u ovoj bijeloj bučici, grožđice. Zašto one, nisam tio dekstrozu ovaj put, pa eto one služe isto za podizanje inzulina jer su brzi šećer. Odradio sam 6 vježbi za leđa i 2 vježbe za trapez i zadnje rame. To ponekad ubacim uz leđa, ponekad odradim samo uz trening ramena. Mrtvo dizanje sam odradio kao i uvijek na početku treninga, compound vježba. Išao sam do 180, 2 serije. Zapeo sam, malo me ta ozljeda koljena koju vučem tih 5 dana sputala, ali uspio sam odraditi. Ostale vježbe su bile različitih hvatova, to je bitno prilikom treninga leđa da odradite under grip, over grip, close grip i eventualno neke polu close grip i sl. Što preporučam za trening leđa je da uvijek odradite bar 3 teške vježbe veslanja i 2 do 3 vježbe, ajmo reći, izolacijskog dijela tipa pull downs i više vrsta. Vježbe za istezanje, mnogi od vas su me tražili da to snimim pošto sam u prošlom videu snimio vježbe za zagrijavanje. To ću snimiti u sljedećem videu. Evo da odgovorim na jedno pitanje koje sam dobio nakon prošlog videa, to jest više njih istih. Trening za listove. Znači, listove radim uvijek prije i poslije treninga nogu. 3 različite vježbe. Kada je težina na trapezima, kada je težina na donjim leđima i kada je težina na nadkoljenicama. Magareća podizanja listovima najviše radim, to je po meni broj 1 vježba za listove i to radim 2 puta tjedno. Onima kojima kaskaju listovi mogu raditi do 3 do 4 puta, zavisi o oporavku i kako se osjećaju. Nadam se da vam se svidio ovaj klip. Ako imate bilo kakvih upita možete napisati u komentare. I to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem klipu i lijep pozdrav!